George R. R. Martin Igra prijestolja Daenerys Krila su zasinjivala njezine grozničave snove Ti ne želiš probuditi zmaja, zar ne? Hodala je dugom dvoranom podno visokih kamenih lukova Nije se mogla ogledati za sobom Nije se smjela ogledati za sobom Pred njom bijahu nekakva vrata umanjena daljinom, ali čak i iz daleka vidjela je da su obojena crvenom. Hodala je brže, a posa su joj stopala ostavljala krvave otiske po kamenu. Ti ne želiš probujiti zmaja, zar ne? Ugledala je svjetlo sunca na Dothrakijskom moru, živući u ravnici bogatoj mirisima zemlje i smrtim. Vjetar je uzbibao travu, a ona se mreškala poput vode. Drogo ju je držao u svojim snažnim rukama, a njegova ruka milovala je njezno spolovilo i rastvorila je i probudila onu slatku vlažnost koja je bila samo njegova, a zvijezde su se smiješile na njih s visina, zvijezde na danjem nebu. Tom, Šapnula je dok je ulazio u nju, ispunjavao je svojim sjemenom, ali odjednom je zvijezda nestalo, a preko modrog neba prolepršala su kolema krila i cijeli se svijet užgao. Ti ne želiš probuditi zmaja, zar ne? Srđora lice bilo je napeto i tužno. Regar je bio posljednji zmaj, rekao joj je. Grijao je prozirne ruke nad užarenim žeravnikom gdje su kamena jaja tinjala crvena poput ugljena. U jednom je trenutku bio tu, a u drugom je već nestajao. Bezbojna tijela manje je postojana od vjetra. Posljednji zmaj šapnuo je tiho poput taška i iščeznuo. Osjetila je tamo iza sebe, a crvena vrata činila su se udaljenija nego ikad. Ne želiš probuditi zmaja, zar nem? Viserys je stajao pred njom vrišteći, zmaj ne moli droljo, zmaju se ne zapovjeda, ja sam zmaj, bit ću okrunjen. Tekuće zlato kapalo mojen iz lice poput voska, progorivši duboke brazde u njegovu mesu, ja sam zmaj, bit ću okrunjen. Vrisnuo je, a prsti mu zaput sketaše poput zmija, grizući njezine bradavice, štipajući, stišćući, čak i kad su mu se oči rasprsnule i potekle poput hladetni, niz oprženi i pocrnjale obraze. Ne želiš probuditi zmaja. Crvena vrata bila su daleko pred njom, a mogla je osjetiti leden dah iza sebe kako joj se približavam. Ako je dohvati, umreće smrću koja je bila više od smrti, ja učući zauvijek sama u tamim. Počela je trčati. Ne želiš probuditi zmaja. Mogla je osjetiti vrućinu u sebe strahotno izgaranje utrobi. Njezin je sin bio visoki ponosit, drogove bakrene kože i njezine srebrno-zlatne kose, ljubičastih očiju oblikovanih poput lješnjaka. I smiješio joj se i stao dizati ruke prema njoj, ali kad je otvorio usta iz njih je buknula vatram. Ugledala je kako mu srce plamti u prsima i u času ga je nestalo, poput noćnog leptira izgorila u plamenu svijeće, pretvorena u pepeo Plakala je za svojim djetetom za obećanjem slatkih usta na svojim prsima, ali suze su joj se pretvorile u paru koje su dotaknule njezinu kožu želiš probuditi zmaja. Duhovi su bili poredani duž hodnika, odjeveni u odore kraljeva. U njihovim rukama bijahu mačevi od blijeda ognja. Imale su srebrne vlasi, zlatne vlasi, vlasi bijele poput platine, a njihove oči bijahu opali ametisti, turmalini i nefriti. Brže, vikali su, brže, brže. Hitala je, a noge su joj otapale kamenje, god bi ga do, dotakle. Brže! Duhovi kriknuše poput jednog, a ona vrisne i baci se naprijed. Veliki nož boli se niz leđa, a ona osjeti kako joj se koža razdire. Na njuši šivonj goruće i krvite, ugleda sjenu krila. I neri Targaryen poleti. Probuditi zmajam. Vrata se pomoliše pred njom, crvena vrata, tako blizu, tako blizu. Dvorana bijaše mrlja oko nje, studen se gubila za njom. A tada kamena nestade i ona poletje iznad Thrakijskog mora, sve više i više, dok se zelenilo mreškalo pod njom. I sve što je živjelo i disalo, razbježa se u strahu od sjene njezinih krila. Mogla je namirisati dom, mogla ga je vidjeti, upravo za vratima, zelena polja velike kamene kuće i ruke koje će je čuvati na toplome, ondje otvorila je vrata, zmajam i ugledala svog brata Regara na pastuhu crnom poput njegova oklopa. Matra je tinjala crveno kroz uzak očni prorez na njegovoj kacigi. Posljednji zmaj, Sir glas tiho šapne, posljednji Posljednji. Tani Dani podigne njegov ulašteni crni vizir, lice iznutra bijaše njezinom. Nakon toga, dugo vremena, postojala je samo bol, vatra u njoj, šaputanje zvijezda. Probudila se kako bi okusila pepeo. Ne, zastanjala je, ne molim vas. Kalisi, Žiki, se nadvila nad njom, preplašena golubicam. Šator bijaše uronjen u sjenu, tih i zatvoren. Pahuljice pepela uzdizale su se iz žeravnika, da ih je slijedila svojim očima kroz dimni otvor na vrhu. Letjeti, pomisli, imala sam krila, letjela sam, ali bio je to samo san. Pomozi, šapnula je, pokušavajući ustati, donesi mi. Glas joj bijaše poput otvorene rane i nije se mogla prisjetiti što je htjela. Zašto je toliko boli? Bilo je kao da joj je tijelo rastrgano i ponovno sastaveno iz komadića. Želim takali si? Brzo kao munja Žiki je nestala trčeći iz šatora vičućim. Da nije trebala nešto, nekog, što? Bilo je važno, znala je. Bila je to jedina stvar na svijetu koja je bila važna. Prevrnula se na boki, podoprla u lakat, boreći se s gunjem zapletenim oko nogu. Bilo je tako teško pomaknuti se. Svijet se vrtoglavo ljuljao. Moram. Pronašli su je na sagu kako puže prema zmajevskim jajima. Srdjora Mormont podigao ju je u naručje i ponio natrag u njezinu svilenu postelju dok se ona slabašno opirala. Preko njegova ramena ugledala je svoje tri sluškinje, žoga i njegove čupasti brkove i plosnato široko lice miri mazdur. Moram pokušala im je reći, moram spavati princezom, reče Sir Jura. Ne, reče Dani, molim vas, molim vas. Da, pokriju svilom, iako je gorela. Spavajte i vratite snagu, Kalisi, vratite nam se. A tada je Miri Mazdur bila ondje, ma Egi, iskrećući kalež uz njezine usne. Okusila je kiselo mlijeko i još nešto, nešto gusto i gorkom. Topla je tekućina potečena na iz bradu, nekako uspije progutati, šator se zatamni, a sanje je ponovno obuzme. Ovaj put nije sanjala, plutala je mirna i spokojna pod crnom moru koje nije poznavalo obalem. Nakon nekog vremena, noć, dana, godine nije znala, ponovno se probudila. Šator bijaše mračan, njegove svilene zidovi lepršale su poput krila pod žestokim udarima vjetra vanim. Ovaj put Dani nije pokušala ustati. Iri, pozvala je, Žiki do rea. Bile su u nju tili čas. Krlom je suho, reče ona, tako suho, a ona joj donesoše vode. Bila je topla i bljutava, ali Dani ju je popila gorljivo i poslala Žiki po još. Iri navlaži mekoma tkanine i stane joj gladiti čelom. Bila sam bolesna, reče Dani. Do trakika kimne. Koliko dugo? Tkanina ju je smirivala, ali Iri se doimala tužnom što je plašilo. Dugo, šapne ona. Kad se Žiki vratila s još vode, Miri Mazdur uđe s njom, oči u teških od snam. Pite, reče, podižući još jednom daninu glavu prema kaležu, ali ovaj put radilo se samo o vinom, slatkom, slatkom vinom. Dani popije i legne natrag, osluškujući meg zvuk vlastitog disanja. Mogla je osjetiti težinu u udovima, dok se san šuljao da je još jednom obuzme. Donesite mi, promrmlja, nejasnim i pospanim glasom. Donesite, želim držati. Da, Upita Megi, što želite Kalisi? Donesite mi jaje, zmajevo jaje, molim vas. Njezine se trepavice pretvoriše u olovo, bila je preumorna da ih trži otvorenima. Kad se probudila po treći put, zraka zlatne sunčeve svjetlosti slijevala se kroz dimni otvor u šatoru, a ruke u bijahu obavijene oko zmajeva jajeta. Bilo je to ono blijedo, krljušti boje vrhnja, prošarano pršljenima od zlata i bronce, a da nije mogla osjetiti njegovu vrelinu. Pod svilenim pokrivačima tanak sloj znoja prekrivao je njezinu golu kožu. Zmajeva rosa, pomisli ona. Prstio je lako prijeđu preko površine ljuske, prateći zlatne pramenove i duboko u kamenu ona osjeti kako se nešto izvija i rasteže u odgovoru nije se prepala, sav strah ju je napustio, sa je. Dani dotakne svoje čelom, pod slojem znoja koža joj bijaše hladna na dodir, njezine vrućice i nestalo. Prisili se da sjedne, na časa osjeti vrtoglavicu i duboku bol među stegnima, no osjećala se snažnom. Njezine sluškinje doletješe trkoma zvuk njezina glasa. Vode! reče im ona. Vrč vode što je hladnije možete naći. I, vo, i voća, mislim, da tulja. Kako velite, Kalisi? Želim vidjeti Sir Džoraha, reče ona ustajući. Žiki donese halju od grube svile i ovije i u oko njezinih ramena. I toplu kupelj i miri mazdur i sve sjećanje. Joj se odjednom vratilo i ona zapne. Kao drogo, Prisili se reći, promatrajući njihova lica sa stravom. Jeli, kal živi, tiho odvrati Iri, no da ni opazi tamo u njezinim očima kad je izustila te riječi i netom što je progovorila, pohitala je vam po vodu. Ona se obrati do Rea. Reci mi, ja dovešću srđoraha, reče Lisenka, pognuvši glavu i utekavši iz šatora. I Žiki bi također bila pobjegla, ali danje je uhvati za zglobi, zarobi. Što je? Moram znati. Drogoj i moje dijete. Zašto se do ovog časa nije sjetila djeteta? Moj sin, Rego, gdje? Želi ga vidjeti. Njezina sluškinja spusti pogled. Dječak nije preživio kalisi. Lisi. Glas bijaše uplašeni šapat. Dani pusti njeznu nadlakticu. Moj sin je mrtav, pomisli dok je žiki napuštala šator. Nekako je znala. Znala je otkad se prvi put probudila uz Žikine suzem, no znala je prije nego što se probudila. Njezi njoj se san vrati i živ i ona se sjeti visoka čovjeka bakrene kože i duge srebrno-zlatne pletenice raznesena plamenom. Trebala bi plakati, znala je, no oči joj bijahu suhe poput pepela plakala je u snu, a suze su se pretvorile u paru na njezinim obrazima. Sva je tuga iz nestala, reče samo i sebi. Osjećala se žalosnom, pa ipak mogla je osjetiti kako Rego iščezava iz nje, kao da ga nikad nije bilo. Sir Jora i Miri Mazdur uđoše nakon nekoliko časaka i zatekli se dani kako stoji nad ostalim zmajskim jajima, dvama još uvijek u škrinjem. Činilo joj se da su bila jednako vrela poput onog s kojim je spavala, što je bilo vrlo čudno. Srđora dođite ovamo, reče ona. Primi ga za ruku i položi na crnu jaje sa grimiznim virovima. Što osjećate? Ljusku, tvrdu poput stijene. Vitez je bio oprezan. Ljusku. Vrelinu? Ne, studen kamen. On povuče ruku. Princezu, je li vam dobro? Smijete li biti na nogama ovako slabe? Slaba? Ja sam jaka đora. Da mu udovolji, a se nasloje na hrpu jastuka. Recite mi kako je umrlo moje dijete. Nikad nije ne živjela moja princezo. Žene vele. On zapnija, da ni opazi kako koža labavo visi na njemu i kako šepa dok se kriječe. Recite mi, recite mi što žene vele. On odvrati svoje lice. Oči mu bijahu izmučene. Veli je da je dijete bilo. Čekala je, ali sređora to nije mogao izgovoriti. Lice mu potamlje od stilja i sam je napolo nalikovao na mrtvacam. Čudovišno. Završi mjesto njega miri maz dur. Vitez je bio moćan čovjek, no dan je u tom času shvati da je Majegi bila snažnija, okrutnija i beskrajno opasnija. Izopačeno. Sama sam ga izvukla, bio je ljuskav poput guštera, slijep, s batrljkom od repa i malim kožnim krilima poput krila šišmišam. Kad sam ga taknula, koža mu se oljuštila s kostiju, a unutra je bio pun grobnih crva i smrada po truleži. Bio je mrtav godinama. Tama, pomisli Dani, strahotna tama koja je hitala za njom da je proždrem. Ogledali se za sobom, izgubljena je. Moj sin bio živ i ja kad me srđora unio ovaj šator, reče ona. Mogla sam osjetiti kako se rita, boreći se da se rodi. Bilo kako bilo, odvrati miri maz dur, ali stvorenje koje je izašlo iz vaše utrobe bilo je nakvo kako sam rekla. Smrt je bila onom šatoru Kalisi. Samo sjenem, muklo će se ali Dani je čula sumnju njegovu glasu ja sam vidio maegiji vidio sam tebe samu kako plešeš sa sjenama grobovi bacaju dugačke sjene željeznim gospodaru reče miri dugačke i mračne i na koncu nikakvo ih svjetlo ne može da držati servis jora je ubio njezina sina znala je dani Učinio je to što je učinio iz ljubavi i vjernosti, no u ju je u mjesto kamo nijedan živ čovjek nije smio stupiti, nahranio njezinim djetetom tamu. I on je to znao, sivo lice, prazne oči, šepanjem. Sjene su i vas dotakle, srđura, reče mu ona. Vitez ne odgovori, da ni se okrenje svećenici. Upozorila si me da se samo smrću može platiti za život držala sam da misliš na konja. Ne, reče Miri Mazdur, to je bila laž koju ste izrekli samo iz sebe, znali ste cijenu. Jeli znala? Je li znala? Ogledam li se za sobom, izgubljena sam. Cijena je bila plaćena, reče Dani. Konj, moje dijete, kvaro i kotho, hago i koholo. Cijena je bila plaćena i plaćena i plaćena. Ona ustane s jastuka. Gdje je kao drogo? Kaži mi ga svečenice, maigi, krvavi magu, što god da si, pokaže mi kao droga, pokaži mi što sam kupila sinovim životom. Kako zapovedate Kalisi, reče starica, dođete, odvršu vas k njemu. Tani nije bila slabija nego što je mislila. Srđora ovje ruku oko nje i pomogne je ustatim. Biće za to vremena poslije, moja princezo, reče tihom. Želim ga vidjeti sada, Srđora, nakon tame šatora, vanjski svijet bio zasljepljujuće jasan. Sunce je plamtjelo poput rastopina zlata, zemlja bila osušena i pustam. Njezine su sluškinje čekale s voćem, vinom i vodom, a žogo se primaknuo bliže kako bi pomogao srđorahu da je pridrži. Ago i Rakharo stajali su izam lještavilo sunca po pjesku, sprječavalo ju je da vidi više sve dok Dani nije podigla ruku da zasjeni oči ugledala je pepeo vatre nekoliko obilježenih konja koji su tromo i tražili zalogaj trave nešto rasutih šatora i ležaja grupica djece okupila se da je promotri a iza njih je nazrela žene koje su išle okolo za poslom i uvele starce koji su zurili u prazno modro nebo umornim očima, slabašno udarajući po krvavim muhama. Prebrojavanja bi pokazalo stotinjak ljudi, ne više. Gdje je ostalih 40 tisuća podiglo tabor, sada su živjeli samo vjetar i prašina. Drogova kalasara je otišla, reče ona. Kal koji ne može jahati nije kal, reče žogom. Dothraki slijede samo jake, reče se Jora. Žao mi je moja princezo, nije bilo načina da se zadrže. Ko Pono otišao je prvi, prozavši se Kal Pono, a mnogi su ga slijedili. Žako nije trebalo dugo da učini isto. Ostali su bježali iz noći u noć u velikim četama i malim. Tucet je novih halasara na Dothrakijskom moru, gdje je nekoć bila samo drogova. Stari su ostali, reče Ago, preplašeni, slabi, bolesni i mi koji smo se zakleli, mi smo ostali. Uzeli su kal drogova krda Kalisi, reče Rakaro, bilo nas je premalo da ih zaustavimo, pravo jačih da uzimaju od slabih. Odveli su i mnogo robova, kalovih i vaših, no ostavili su ih nešto malo. Eroe? Upita Dani sjetivši se preplašenog djeteta koje je spasila pred gradom janjećeg naroda. Mago ju je zgrabio, koji je sada kal žagov jahač pobratim, reče žogom. Jahao ju je iz i straga i predao svome kalu, a žago ju je dao ostalim jahačima pobratimima. Bila su ih šestorica, kad su završili s njom, prerezali su joj ovaj vrat. To je bila sudbina Kalisi, reče Agom. Oledam li se za sobom, izgubila sam. To je bila okrutna sudbina, reče Dani, no ne tako okrutna kao što će biti magova. Prisežem vam to bogovima starim i novim, jajećim bogom, konjskim bogom i svim bogovima što žive. Kunem se majkom svih kora i utrobom svijeta. Prije nego što završim s njima, mago i ko žago molit će za milost koju su pokazali erojem. Dothraki izmijene nesigurne poglede. Kalisi, sluškinja Iri objasni kao djetetu. Šago je sada kal s 20.000 jahača za svojim leđima. Ona podigne glavu. A ja sam Daenerys u Oluji rođena, Daenerys od kuće Targaryen, od krvi Egona osvajača i Megora okrutnog i stare Valirije prije njih. Ja sam zmajeva kći i kunem vam se, oni će ljudi umrijeti vrišteći. Sad me odvedete kalu drogu. Ležao je na goloj crvenoj zemlji, zureći u suncem tucet krvavih muha smjestio mu se po njegovom tijelu, iako se činilo da ih on ne osjeća. ta njih otjera i klekne uz njega. Oči mu bijahu širom otvorene, ali nisu vidjele i znala je odmah da je slijep. Kad je šapnula njegovo ime, činilo se da je ne čuje. Rana na njegovim prsima bila je zaliječena koliko je to bilo moguće, ožiljak koji ju je prekrivao siv, crveni užasan zašto je ovdje sam na suncu? Upita ih ona. Čini se da mu se sviđa toplina princezo, reče Sir Džura. Oči mu slijede sunce i ako ga ne vidi, može donekle i hodati. Ide kamo ga povedete, ali ne dalje. Jede ako mu metnete hranu u usta, pije ako mu isidite vodu na usnem. Dani nježno poljubi svoje sunce i zvijezde u čelo i ustane da se suoči sa Miri Mazdur tvoje čarolije su skupe, mediji. On živi, reče Miri Mazdur. Tražili ste život, platili ste za život. Ovo nije život za onog tko je bio kao drogo. Njegov je život bio smijeh i meso koje se peklo nad ognjišnom jamom i konj među njegovim nogama. Njegov je život bio arak u njegovoj ruci i zvona koja su mu zvonila u kosi dok je jahao u susret neprijatelju. Njegov su život bili njegovi jahači pobratimi i ja i sin kojeg sam mu trebala podariti. Miri Mazdur ništa ne odgovori. Hoće li biti kakav je bio, zahtijevala je Danim. Kad sunce izađe na zapadu, izađe na istoku, reče Miri Mazdur. Kad se mora osuše i planine odnesu vjetar poput lišća. Kad vaša utroba ponovno oživi, a vi rodite živo dijete tada će se vratiti ne prijem. Dani mahne srđorahu i ostalima. Ostavite nas, želim govoriti sa ovom Maegi na samom. Mormon ti ostali do fraki se povukoše. Znala si, reče Dani kad su otišli. Boljalo ju je iznutra i izvana, ali njezin bijes davao joj snage. Znala si što sam kupovala i znala si cijenu, pa ipak si dopustila da je platim. Pogriješili su kad su spalili moj hram. Reče blago, teška žena plosnatoga nosa. Razgnjevili su velikog pastira. Ovo nije bilo Božje dijelo. Hladno će dani. Osvrnem li se za sobom, izgubljena sam. Prevarila si me, umorila si dijete u meni. Pastu koji će uzjahati svijet sada neće paliti gradove. Njegova kalasara neće satirati ni jedan narod u prah. Zauzela sam se za tebe, reče ona je izmučeno. Spasila sam te. Spasila me, Lazarenka pljune. Tri jahača su me uzela, ne kao što muškarac uzima ženu, već od ostraga kao što pas uzima kuju. Četvrti je bio meni kad ste projahali pokraj. Kako ste me onda spasili? Vidjela sam kako gori kuća mog boga u kojoj sam izliječila mnogo dobrih ljudi. I moj dom su spalili, a na ulici sam vidjela gomile glava. Vidjela sam glavu pekara koji je pekao kruh. Vidjela sam glavu ječaka kojeg sam spasila od smrtno oke groznice samo tri mjeseca prije. Čula sam kako djeca plaču dok su ih jahači rastjerivala svojim bičevima. Recite mi opet što ste spasili. Tvoj život. Miri Mazdur se okrutno nasmijala. Pogledajte svog kala i vijećete što život vrijedi kad svega drugog nestane da pozove muževe i svoje kase i naredim da uhvate miri maz duri, svežu ruke i noge, ali Maegi joj se osmihne dok su joj vodile, kao da su dijelile tajnu. Jedna riječ i da njoj je mogla odrubiti glavu, no što bi tada imala? Glavu? Ako je život bio bezvridan, kakva je onda smrt? Odveli su kala droga na tragu njezin šatora, da nim zapovjedi da napune kadu i ovaj put nije bilo krvi u vodi. Sama ga je okupala, ispirući prljavštinu i prašinu s njegovih ruku i prsa, brišući mu lice mekim komadom sukna, sapunajući njegovu dugu crnu kosu i češljajući uzlove i zapletaje iz nje, sve dok se ponovno nije sjajla, onako kako se sjećala već je uvelike pao mrak, kad je završila, bila je iscrpljena. Zastala je da se napije i najede, ali jedva je uspjela pojesti smokvu i zadržati kutljaj vode. San mi bi bio izbavljenje, ali spavala je dovoljno, predugo u istinu. Dugovala je ovu noć drogu za sve noći što su bile i što su još mogle biti. Uspomena na njihovo prvo jahanje bilo je s njom kad ga je izvela u tamu, jer su do fraki vjerovali da su sve važnije stvari u čovjekovu životu moraju obaviti pod otvorenim nebom. Rekla je samo i sebi kako postoje sile snažnije od mržnje, čarolije snažnije i istinitije od jedne koju je Majegi naučila u Ašaju. Noć je bila mirna i bez mjeseca, ali u visinama je milijun zvijezda jasno sjalo. Shvatila je to kao znak. Nikakav mek kunj trave nije ih dočekao ovdje, samo tvrdo prašnjavo tlo, golo i posuto kamenjem. Nikakvo drvo nije se uskomešalo na vjetru i nije bilo potoka da joj ublaži strahove nježnom glazbom vode. Dani reče samo i sebi kako će zvijezde dostajati. Sjeti se, drogo, šapnula je. Sjeti se našeg prvog jahanja zajedno, dana kada smo se vjenčali. Sjeti se noći kad smo napravili rega s kalasarom svud oko nas i tvojim očima na mome licu. Sjeti se kako je hladna i čista bila voda u utrobi svijeta. Sjeti se moje sunce i zvijezde. Sjeti se i vrati mi se. Rastrgana porodom i osjećajući preveliku bol nije ga mogla primiti u sebe kao što je htjela, ali Dorea ju je naučila drugim načinima. Tanji je rabila svoje ruke, svoja usta, svoja prsa, krebla ga je svojim noktima i prekrila poljupcima i šaputala i molila se i pripovijedala mu priče, a pri koncu ga je okupala suzama. No, drogo, nije osjećao ni govorio niti ustao a kad je sumorna zora pukla iznad praznog obzora, da nije znala da ga je zaista izgubila. Kad sunce izađe na zapadu, izađe na istoku, reče tužno, kad se mora osuše i planine odnese vjetar poput lišća, kad moja utroba ponovno oživi, a ja rodim živo dijete, tada ćeš se vratiti, moje sunce i zvijezde, a ne prije. Nikad, krikne tama, nikad, nikad, nikad. U šatoru Dani pronađe jastuk, meku svilu napojenu perjem. Stezala ga je na prsima dok se vraćala drogu svom suncu i zvijezdama. Osvrnem li se za sobom, izgubljena sam. Boljelo ju je čak i hodati, a htjela je spavati, spavati, a ne sanjati. Kleknula je, poljubila droga usta i pritisnula mu jastok na licem.